Vjerujem da je većini domaćih turista jedan od prvih dodira sa morem bio odlazak u Selce. Ovaj slikoviti gradić, nekada ribarsko naselje, danas je turistička destinacija koja će vas očarati kako svojim prirodnim ljepotama, tako i ponudom. Restoran Millennium je krenuo sa radom 2004. godine, znači ovo nam je deveta sezona. Krenuli smo sa malim jednim prednjim prostorom, nalazimo se tu 50 metara od centra Selca. Evo, poslujemo znači uspješno devetu sezonu, svake godine pokušavamo nešto novo ponuditi turistima, posjetiteljima Selca. Nadam se da u tome uspijevamo. First impression I get from Selce that was a beautiful country with a beautiful nature, mountains, and the food here is so good and it's very nice people. Restoran Millennium je podijeljen u dva odjela. U prednjem odjelu nudimo veliki izbor tjestenina, pizza, salata i roštilja. A u drugom dijelu, takozvanom Millennium Deluxe, nudimo veliki izbor stekova, svježe ribe i raznih specijaliteta, također veliki izbor salata. Sjedište naše tvrtke se nalazi u Osijeku. Tako u našoj ponudi imamo i slavonske specijalitete, krenući od kulena i ostalih specijaliteta. Evo, kroz ovih 9 godina smo naučili, nadam se, pripremati i primorske specijalitete, pa bih pozvao evo, sve gledatelje da nas posjete i da se uvjere u našu kvalitetu. Osim znači, što u restoranu Millennium nudimo a la carte jela, također nudimo i organizaciju radnih manifestacija, kao što su razni team buildingsi, također vjenčanja na moru i pokušavamo ispuniti sve zahtjeve naših komitenata. Get fit! Eat seafood from Millennium! Get woman, drink pan beer from Croatia! Yeah! Folks, cheers! We are in Croatia! So beautiful! Look at the nature! The women, oh la la! A prisustvovali smo i sastanku direktora restorana Millennium sa direktorima emisije Planet Croatia. Pa evo ga, hoćemo nešto popiti. I gosti da se poroženi na svaki sto bolje. Možete na svaki odrstvo i na tamo i dva, tu ne može, tamo može, još manju sjedno. Možete svuti i pakirat se boj tamo, pa ajde, do 10 stvari možete. Već i od svačega možete i što ići, zato možete dođući do terase. I zato